Svetoga Duha, draga braće i sestre, u drugi dan praznovanja ovoga velikog i divnog praznika, silaska Duha Svetoga Apostola, taj divni istorijski događaj rođenja crkve, rođendana crkve, kada Gospod, nakon što izvrši sve ono što je imao u svome domostroju spasenja, da spase čovjeka koji leže u grijehu i u smrti u kandžama đavolji, stradanjem svojim, vaskrsenjem svojim, oboženo tijelo svoje uznio sa desne strane Boga i Otca i apostolima prije uzlaska svoga na nebo, na praznih spasodana vaznesenja, obećao silazak Duha svoga svetoga i rekao im, ako se sa njim ne desi to što treba da se desi, što je u promislu savjetu Svete Trojice od početka bilo određeno da neće primiti utješnjenja Duha. I apostoli poslušni svome Gospodu sjeđahu u Jerusalimu, gradu, moljaku se od spasodana do dana pedesetnice i tada se desi ono divno čudo koje su čuli juče, čitalo se u dijelima apostolskim, dakle u ovom pedesetničkom periodu posljednji dan čitanja dijela apostolskih. Taj divni događaj kako apostoli sabrani u gornjici, na njih siđe Duh Sveti u vidu ognjenih jezika. Gospod koji je pri građenju babilonske kule razdijelio narode po jezicima, sada, kao što i pjevamo u kondaku, daje jezike, razdijeljuje ognjene jezike apostolima, dešava se na divno čudo da ti prosti, nepismeni, ubogi, ribari galilejski izlaze iz gornjice i počinju da propovjedaju evanđelje Hristova na raznim jezicima, pa se čuđaku svi oni koji su došli o prazniku u Jerusalim, jer i starozavjetna crkva praznovala je pedesetnicu, dakle bio je to poseban period koji se, period sedmica koji se završavao, 7 puta 7, dakle taj broj 7 kojim je sve okončano, 7 puta 7, 49, 150 dan, 8. taj dan, dakle sve se završilo i domostroj spasenja Božijega, spasenja čovjeka, završio se taj 50. dan kada Gospod izliva blagodat Duha svoga na apostole i preko apostola na čitavu crkvu svoju, preko apostola do dana današnjega na crkvu svoju izliva. I mi Bogu blagodarimo što smo u toj istoj crkvi koja je prije nešto više od 2000 godina osnovana, što smo učenici divnoga Krista, što se nazivamo hrišćani, kao što čuste danas u apostolu, da se prvi put Antiohi hrišćani prozvahu hrišćanima, što smo i mi danas hrišćani, što smo ušli u crkvu Božju, što smo pravoslavni hrišćani, jer ima pravoslavne crkve Božje, nema hrišćanstva, nema hrišćana, nema svetih tajni, nema spasenja. To je ono što nas uče sveti oci, to je ono što su učili sveti apostoli. I mi danas, hvala Bogu, u istoj toj dijakronijskoj crkvi nalazimo se sve do današnjega dana, ispovjedajući tu istu vjeru koju su ispovjedali ti apostoli. Prije pedesetnice, ubogi ribari, nepismeni ribari, puni ljubavi, puni poslušnosti i duše prema Gospodu. Pošli su za Gospodom zato što su ga zavoljeli, ne zato što su mnoge knjige pročitali. Nego u tim svojim prostim srcima vidjeli Spasitelja, nejasnu sliku o njemu još uvijek imali, ali shvatali da je došao, kada govorili smo jedan drugom, znate, sjećate se svetog evanđelja da nije to Hristos, našli smo ga, nije li Hristos, i onda dođuše, vidješe ga, ispuni se srce njihove ljubavi prema njemu i hođahu za njim po Judeji, po Galileji, po nezabožačkim zemljama, prohođahu, vraćahu ga, gledahu čudesa, gledahu taj divni domostroj spasenja koji se zbivao pred njihovim očima, ali sve do dana pedesetnice nisu imali potpuno jasnu sliku i nisu imali ta sva znanja. I tek od pedesetnice, dakle, ti ribari koji su bili spremni da se odreknu Gospoda, kao što se Petar odrekao pred sluškinjom, pred slugama tamo, nije imao snage da ispovjedi vjeru svoju u Hrista, ti takvi ljudi, dakle, oblagodaćeni blagodaću Duha Svetoga koji siđe na njih, postadoše neustrašivi propovjednici riječi Božije sa kraja na kraja vaseljene. Među njima i ova dvojica koju danas proslavljamo, svetog apostola Bartolomeja,
svetog apostola Varnavu. Varnavu posebno danas zbog imendana oca Varnave i tim tom prilikom smo se ovdje okupili. Apostola koji je uz sve ostale apostole, dakle, nije žalio ne samo truda svoga i znoja svoga, nego nije žalio ni glave svoje, ni krvi svoje, da je prolije za Hrista, i tako su gotovo svi apostoli okončali ovozemaljski život. Nisu živjeli ovdje radi neke ugodnosti, radi neke udobnosti, kao što često mi, nažalost, ljudi živimo, govoreći o Hristu, govoreći o njegovim stradanjima, govoreći, proslavljajući svete apostole, ali uglavnom sve su naše snage usmjerene kako da uredimo život, da nam ovdje bude, da nam hrišćanstvo te bude neki ugodan štap, judoban štap, da nam Bog bude ta neka poštapalica i neki pomoćnik koji će nam dati da nam ovdje u životu ovome bude dobro. A sveti apostoli nisu zato živjeli, nego su živjeli za Hrista, živjeli su sveto evanđelje i živjeli su za propovjed. I zamislite tako po sonogi, bez, kako kaže vladika Nikolaj na jednom mjestu u jednom svojih pjesama, bez ruva i kruva, dakle bez krova nad glavom, bez odjeće, koja je dolikovala takvim propovjednicima i takvim misionarima, bez zlata i srebra kao što ih je Gospod poslao, bez ikakvog oružja, osim čistoga srca svoga, napunjenoga blagodaću Duha Svetoga i tih bogonosnih usta svojih koja su propovjedala svete evanđelje. Zato su živjeli, time su živjeli, zato je apostol Pavle i mogao da govori onako da mu je Hristos sve, da je njemu smrt dobitak u stvari, dakle, ničega se ovdje na zemlji nije bojao. Iako je bio najgorčeniji neprijatelj hrišćana iz početka i njegov drug, apostol Varnava, koji se zajedno sa njim učio kod učitelja Gamalila, jednog pobožnog jevreja, fariseja, koji je isto tako hrišćanin, postao zajedno sa svojim sinom Avivom i znate iz onog žitija, pogotovo žitiju svetog velikog učenika Stefana, pominje se to o mudrome Gamalilu, to je njegovoj dubokoj mudrosti koju je imao i smirenom srcu svome, kada je rekao tamo jevrejima da se ne nađu kako neprijatelje Božije, ako je zaista Hristovo učenje od Boga. Dakle, i mudri Gamalil, njegov sin Aviv i Varnava prije svih njih priđe crkvi Božije, da se molio i za svoga prijatelja koji se sa njim učio kod Gamalila, prijatelja Savla, da je on hrišćanin postane i eto postade hrišćanin i veći apostol svetoga Varnave i njega proslavljamo. Dakle, svetog apostola Pavla kao prosvjetitelja naroda, posebno se taj praznik, evo sad ćemo ako Bog da očekujemo i Petrovski post i da proslavimo i praznik svetih apostola Petra i Pavla. Takvi su to dakle ljudi bili, takvi su to učenici Hristovi bili, koji nisu marili ništa ovdje za ovozemaljsko, kao što je kaže apostol Pavle, da je sve ovozemaljsko za njega bilo samo trice i prolazno i smeće, a jedino je Hristos bio na istinski dobitak. I zato su bili spremni da sve ovdje na zemlji za Hrista ostave, za njegovo sveto evanđelje i samo za njega da žive i njega propovijedaju i da za njega i glavu svoju daju, kao što su, kažem, u ostalom, gotovo svi apostoli i postradali. Neka bi dao Bog da svi mi na svete apostole ugledamo, ne samo riječima, ne samo služenjem ovako u hramovima Božijim, pa da kada iz hrama izađemo, da se vratimo duhu ovoga svijeta, nego da sačuvamo te blagodatne darove Duha Svetoga koje mi prikupljamo svetim liturgijama, te pedesetničke darove koje Gospod obilno razdaje svima nama, ali na nama je dakle da budemo saradnici Božji i da ih u srcu svome sačuvamo. Neka bi Bog dao i od svoga navi da se ugleda na svoga zaštitnika nebesnog svetog apostola Varnavu, da i on kao i sveti Varnava bude sin utjehe. Pokazao se već da je sin utjehe, poslužujući našem svetom starcu, kao sin utjehe sve do smrti njegove, pa neka bi dao Bog i nadalje da bude sinom utjehe svima nama i svima vama, da se ovdje sabirate i sakupljate, da svi zajedno proslavljate Boga jednoga u Trojici, Oca, Sina i Svetoga Duha, kroz sve vjekove i svu vječnost. Amin. Neka se zahvalimo.